Lijep pozdrav poštovani gledatelji, ovo su vijesti televizije Dalmacija. Zbog globalnog porasta cijene energenata koji je izazvao val poskupljenja u Europi, hrvatska vlada je predstavila paket mjera za ublažavanje rasta cijena. Cilj im je, poručuju, ublažiti rast cijena plina, struje i hrane svim slojevima društva, a posebno onim najosjetljivijima, te doprinijeti očuvanju radnih mjesta, kupovne moći i nastavku gospodarskog oporavka. Među novim mjerama se ističu potpore umirovljenicima s mirovinom do 4000 kuna, koji će dobiti jednokratnu naknadu u iznosu od 400 do 1200 kuna, ovisno o visini mirovine. Ribari i poljoprivrednici će dobiti ukupno 200 milijuna kuna, pružatelji socijalnih usluga 33 milijuna, a PDV na hranu će se spustiti s 13 na 5%, odnosno u slučaju maslaca i margarina s 25 na 5%. Da vlada ne donosi ovaj paket mjera i da nema ove intervencije, od 1. travnja električna energija, dakle računi za struju, bi poskupili 23%, a za plin 79%. Dakle, ono što je 100, bilo bi 123, ono što je 100, bilo bi 179. Paket koji danas predstavljamo, ovo je najvažnija informacija za vas, je vrijedan 4,8 milijardi kuna. Ovaj paket rađen je sustavno u koordinaciji svih nadležnih ministarstava i tijela. On je pravovremen, kvalitetno pripremljen i sveobuhvatan. Ovaj paket odnosi se za kućanstva, dakle potpore za trošak plina kućanstvima, odnosi se na porezna rasterećenja, na socijalne naknade za građane u riziku od energetskog siromaštva, dodatno za umirovljenike jednokratnom naknadom, za poduzeća potpore za trošak plina poduzetnicima, te poseban program potpora za poljoprivrednike i za ribare, to su de minimis, dakle potpore male vrijednosti za nabavu umjetnog gnojiva i posebni program potpora za ribarstvo i akvakulturu. Prema izvješću Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, od ukupno 1486 obrađenih testova, danas su 784 novo oboljele osobe s područja županije pozitivne na COVID infekciju. Od ukupnog broja novooboljelih, 317 osoba su kontakti ranije zaraženih, dok se ostali epidemiološki obrađuju. Ukupno 495 građana nalazi se u samoizolaciji, a na bolničkom liječenju je 154 COVID-pozitivnih pacijenata u KBC-u Split, od kojih se 21 liječi uz pomoć respiratora. Prema izvješću KBC-a Split, u protekla 24 sata preminule su dvije muške osobe koje su bile pozitivne na COVID-infekciju. Turistička sezona i ove će treće godine u nizu ovisiti o pandemiji. Ipak, poučeni prošlogodišnjim iskustvom, kada smo ostvarili izvrsne rezultate, turistički djelatnici se nadaju kako će ova sezona biti bolja nego 2021. pa su pripreme za predsezonu već u punom jeku. Kreću radionice za obiteljski smještaj, promocije na sajmovima i marketinške kampanje. A možemo li ove godine očekivati predsezonu koja je prošle godine izostala? Upitali smo direktora turističke zajednice Splitsko-dalmatinske županije, Joška Stelu. U vijestima televizije Dalmacija pozdravljam dakle direktora turističke zajednice Splitsko-dalmatinske županije, gospodina Joška Stelu. Dobar dan i dobrodošli u naš program. Dobar dan i vama. Evo, kreće nam dakle zagrijavanje za turističku sezonu, predsezonu. Kakva je trenutno situacija na tržištu, kako se pripremate za ovo sve što nam slijedi? Pa evo, treći mjesec je dosta gust što se tiče sajmova. Imamo Milano, Brisel, Ljubljanu, Pariz, sve se događa u trećem mjesecu. Za sad ništa nije još odgođeno i sve ide svojim tokom. Tako da ćemo se tu izložiti kao sve naše mogućnosti kao Splitsko-dalmatinska županija u turističkom smislu. A osim toga, već smo jako aktivni na društvenim mrežama, na internet oglašavanju i pripremamo se na svim, tako reći, na svim frontovima. Dobra vijest za ove sajmove, prošlih dvije godine su bili zapravo često otkazani. Mislim da se jedne godine nisu uopće udržali. Tako je, još uvijek je otkazan i ove godine Berlin koji je treba biti otkazan. I otkazan je Minhen bio u zadnji tren, tako da od ovih što su ostali očekujemo puno, moramo to reći.
ali sajmovi nisu jedna jedina stvar. Kao što sam rekao, imamo internet oglašavanje, imamo oglašavanje u stranim magazinima i imamo strane novinare koji dolaze u našu županiju. Ukupni slogan Hrvatske je li on ostaje Stay Safe in Croatia, i koliko općenito, dakle, ove godine još uvijek važno promovirati tu sigurnost, odnosno Hrvatsku kao sigurnu destinaciju? Dobro, to je više pitanje za Hrvatsku turističku zajednicu i ministricu, ali kako sam razumio, naravno da. Sigurnost će uvijek biti naš slogan u smislu da moramo biti sigurna destinacija, da je bila uspješna turistička destinacija, i godinama smo to i bili i nadam se da ćemo biti i u budućnosti i sigurno ćemo se tako promovirati. Prošle godine nas je iznenadila sezona, dakle imali smo situaciju da smo očekivali da se to neće dogoditi, dakle prije svega po onom iskustvu koje smo imali prije 2 godine, i onda se to zapravo dogodilo naglo, odjednom smo imali baš punu sezonu kao u najboljim vremenima. Što očekujete ove godine, možemo li imati predsezonu? Pa dobro, jedno je šta očekujemo, jedno je šta će se stvarno dogoditi, jer kao što ste sami rekli, malo svi gatamo, jer dosta ovisi o epidemiološkoj situaciji, ne samo u Europi, nego u cijelom svijetu. Dakle, budimo iskreni, svi sad očekujemo da smo sada u vrhuncu i da će doći pad i da će taj pad biti takav da ćemo imati uspješnu predsezonu. To je nešto što je i realno i moguće i najvjerovatnije, ali stvari se ne moraju tako odviti. Ali u svakom slučaju očekujemo da će sezona početi prije nego prošle godine. Jesu li ljudi se ipak malo opustili? Prvu godinu znamo, nije to bilo samo pitanje zabrana, dakle ljudi jednostavno nisu zbog vlastitog straha putovali, na kraju krajeva nismo ni mi putovali nigdje van Hrvatske. Prošle godine smo vidjeli da su jedva dočekali da se bar malo one restrikcije ublaže, da dođu. Mislite li da ove godine konačno možemo kazati da po pitanju turizma ipak koliko toliko koronu možemo staviti iza sebe? E pa, volio bi da to možemo reći sa sigurnošću, ali još sa sigurnošću to ne možemo reći. Ali, kao što ste sami rekli, ljudi su ipak već su prošle, tako reći, 2 godine same korone i ljudi su već, tako reći, naviknuti, tako da nije to ona prva godina kad su svi bili u panici, nije se putovalo, nije to ni druga godina, ovo je već treća sezona. Da. Treća sezona će to biti korone, i mislim da su ljudi već znaju i procedure, i dosta ljudi je ili prebolilo ili se cijepilo i na neki način se ili se osjećaju ili su zapravo i jesu zaštićeni. Tako da mislim da će sigurno biti lakša sezona u tom smislu nego 20. i 21. Ali sad da će biti bez problema, to ne bih se usudio reći. Po pitanju toga sigurno imate puno savjeta za one koji se bave iznajmljivanjem. Prije svega, koliko sam shvatio, organizirate i radionice. Kada su radionice, tko se može prijaviti i što će naučiti na njima? Evo, upravo ćemo imati krajem tjedna presicu gdje ćemo objaviti detaljne datume. Dakle, sa gospođom Barbarom Marković i njenim timom radimo radionice specijalizirane, naravno besplatne, za privatne iznajmljivače na području cijele županije. Dakle, bit će 15 lokaliteta, znači 15 edukacija besplatnih. Dakle, nikad više ih nismo radili. Želimo maksimalno educirati što god možemo na terenu. I to su naravno samo onaj dio koji se odnosi na privatne iznajmljivače. Imaćemo edukacije i za agencije, isto tako i za druge sektore u turizmu. Jer smatramo da samim edukacijama možemo puno učiniti za samu pripremu turističke sezone. Jer mislimo da su naši turistički djelatnici itekako kvalitetni i dobri, ali mislim da možemo biti uvijek bolji jer konkurencija je nemilosrdna. Nadigrali smo ih prošle godine, možemo to sad već slobodno reći, taktički smo ih iznenadili tim što smo jednostavno u ključnim onim trenucima jednostavno najbolje izgledali na onoj korona karti Europe. Jednako tako otvorili smo se tako riskirajući s jedne strane, ali s druge strane naravno puno profitirajući tu. Međutim, konkurencija će ove godine sigurno biti spremna i za takve scenarije. Tako je, dakle, Vlada Republike Hrvatske napravila veliki iskorak prošle godine upravo u tom smjeru i zato smo imali tako dobru sezonu. Naravno, trebalo je imati malo i sreće u epidemiološkom smislu, tu smo isto bili imali sreće. Ali ono što se nadamo, bez obzira na konkurenciju, da će stvarno korona pasti i da će svi imati dobru sezonu, a tu smo mi u prednosti jer smo imali prošle godine dosta gostiju, recimo, koji nisu prije dolazili u naše destinacije iz, recimo, posebno tržišta Francuske, gdje smo imali veliki broj Francuza koji su došli i ne očekujemo da će se ponoviti taj scenarij, ali naravno sve ipak oči su uprte upravo taj pad epidemije koja će napokon da se skroz smanji, da možemo, ako ne bude totalno normalno, da bude neko novo blago normalno. Blago normalno, da, to je nova kovanica. Kamo dalje nakon korone? Možemo li
imati nekakvu dugoročniju malo prognozu po tom pitanju s vaše strane? Dakle, imamo situaciju, znamo sve one napore koje ste ulagali prije korone. Korona je jednostavno sve stavila na pauzu i bilo je spašava se tko može 2 godine. Međutim, evo, polako se nadamo da izlazimo, kažem, iz te cijele situacije. Što možemo i u idućih 5 godina napraviti, rasti kao destinacija? Možemo li mi uopće više rasti kao destinacija? 2019. Mislim, bili na samom mogućem vrhu. Tako je, dakle, prva smo destinacija koja je napravila studiju nosivih kapaciteta, gdje smo pokazali da nam 10% fali do maksimuma, ali ponavljam, samo u 7. i 8. mjesecu. I iskoristili smo ovu godinu i po 2 korone da krenemo naprijed, posebno u smislu novih proizvoda. Tu bih istaknuo, dakle, pomorske pute koje smo napravili u suradnji sa Splitsko-dalmatinskom županijom. Isto tako tematske staze, dakle, pomorske staze i tematske staze Splitsko-dalmatinske županije. Dakle, 327 km, 52 tematske staze koje su pokrivene i Google Street View-om i GPX-om, znači svim tragovima, i sada krećemo u postavljanje tabli. Dakle, idemo na one oblike turizma koji su izraženi u pred i pod turističkoj sezoni, one oblike turizma koji su idealni za post-korona period. Dakle, ljudi žele biti na otvorenom, žele se baviti aktivnim odmorom, žele biti u prirodi, žele se rekreirati, a to sve mi nudimo kroz tematske staze. Nećemo zaboraviti ni naš projekt biciklističkih staza, a isto tako krećemo sada snažno i u enogastronomiju. Dakle, udružili smo snage sa ugostiteljskom školom našom iz Splita. Tako da selektivni oblici turizma su naša budućnost, zato jer nam oni nude povećani broj dolazaka u pred i post sezoni, a to je ono što ste sami rekli, mi ne želimo preveliku zagušenost u samom srcu sezone. Evo, za kraj kažete 10%, dakle, u 7. i 8. mjesecu, to vjerojatno govorite o 2019. godini, to što konkretno znači? Da jednostavno infrastruktura ne bi mogla podnijeti ili da ne bi mogli jednaku kvalitetu pružiti svojim gostima? Dakle, infrastruktura je 10% bila od pucanja. Kad govorimo o infrastruktura, govorimo o parkingu, govorimo o razini električne energije, govorimo o prije svega komunalna infrastruktura, radi se o komunalnoj infrastrukturi, ali najviše se vezana za ceste, parking, ulaze u grad, izlaze iz grada. Znate i sami da su ti problemi prisutni, ne samo u turističkoj sezoni, nego u svakodnevnom životu. Imali smo, znači, ovu da nestaje struje, doslovno protekle ljeta 2 puta zbog prevelikog broja potrošača. Tako je, dakle, to su, dakle, ono što možemo napraviti. Možemo rasporediti goste da dođu u pred i pod sezonu, na čemu mi radimo, a druga opcija je povećati, dakle, pojačati komunalnu infrastrukturu. Dakle, nije to da su situacije bez rješenja, imamo tih 10% prostora za rast, ali ono što mi kao turistička zajednica sigurno možemo napraviti, pojačati dolaske, odnosno truditi se da pojačamo dolaske u pred i pod sezoni, naravno, u suradnju svih turističkih djelatnika koji neumorno rade svih ovih godina, i njima još jedan put iskoristavam priliku da im zahvalim i želim da se što kvalitetnije pripreme za ovu sezonu. Gospodin Stela, hvala vam lijepo na ovom razgovoru. Hvala vam. Prema planu Ministarstva znanosti i obrazovanja, u buduće bi se kod upisa u srednje škole uz prosjek ocjena mogao bodovati i prijemni ispit, koji bi umjesto dosadašnjih 5 trebao donositi 10 bodova. Do sada su ovaj način provjere znanja provodile samo 4 škole u Hrvatskoj, a odluku je podržala Splitska 3. gimnazija. Učenici koji nisu super odlikaši novim izmjenama pravilnika trebali bi imati jednaku priliku pri upisu srednje škole. Lijepo je da se učenici u školu mogu pisati na temelju pokazanog znanja, a ne samo ocjena. Razlog je taj što znamo da te ocjene iz svake osnovne škole, eto, nekako, pa i ne vrijede jednako, odnosno sve osnovne škole nemaju iste kriterije. A ne postoji neko vanjsko vrednovanje koje bi sve osnovne škole vrednovalo, pa onda da mi znamo zapravo iz kojih škola, eto, dolaze najbolji. 3. gimnazija slovi za jednu od najtraženijih u Splitu. Pa ravnateljica Bokšić kaže kako su već razmišljali o uvođenju prijemnog ispita. Međutim, to nam dosadašnji zakonski propisi nisu dozvoljavali, tako da zapravo smo sretni što ćemo eventualno moći uvesti prijemni, možda već od iduće školske godine, iako nismo sigurni, jer još o tome razmišljamo,
a u ostalom zakon još nije ni donesen. Odlukom bi se broj bodova prijemnog ispita povećao sa sadašnjih 5 na 10, što znači da bi učenici s manjim brojem bodova iz uspjeha osnovne škole mogli preskočiti odlikaše ako bolje riješe test. Pa mislim da bi to bilo super, jer smatram da nije adekvatno ocjenjivanje znanju učenika danas u školskom obrazovnom sustavu. Mislim da je pritisak roditelja prevelik na profesore i da bi se to nekako trebalo možda izlivelat. I prijemni bi bili super što se mene tiče. Ja mislim da i da to treba provesti. Zna se nekad dogodi da djeca koji su imali sve 5 dođu u srednju školu da je lošije znanje. Tako da mislim čak da ovo nije loše. Ali sad sustav je od početka se trebao tako graditi, samo možda prebrzo. Imala sam ja takvih problema i sa svojima. Svi su bili bolji u srednjoj nego u osnovnoj školi, ono od 5. do 8. razreda. Mame su sve kupovale petice. Prema izmjenama pravilnika, srednje škole moći će provoditi posebne provjere znanja iz hrvatskog jezika, matematike i prvog stranog jezika. Tako da će prirodoslovne matematičke gimnazije koje imaju prijemni iz matematike, da to bude možda napravljeno na način da sve prirodoslovne gimnazije za matematiku imaju isti prijemni. To bi svakako onda radili ljudi koji su kompetentni za sastavljanje takvih zadataka i za procjenu. Mislim da je to jako bitno i da taj prijemni bude i kvalitetno napravljen i pošteno proveden, jer jedino tad ima smisla. Uvjete za provođenje posebnih provjera znanja do sada su na razini države imale 4 škole. Treba se zadovoljavati određene kriterije da bi taj prijemni mogli provoditi. Te kriterije naša škola nije zadovoljavala, nego svega možda 3 ili 4 škole u Zagrebu. To je baš ono gdje se upisuju, jednostavnim jezikom rečeno, učenici sa, pa gotovo velika navala učenika sa gotovo istim brojem bodova. I selekcija bi se onda dodatno radila za usprijemni. Sad je stavljeno nama da odlučimo, tako da ja smatram da one škole koje nemaju toliki pritisak za upis, možda i nema smisla da imaju prijemni. One kod kojih je popriličan pritisak i koji možda žele primiti neke učenike koji po ocjenama ne bi ušli, ali po nekim drugim svojim sklonostima, da, ti će napraviti prijemni. Dio roditelja se pribojava kako bi novi način provjere znanja mogao stvoriti dodatan pritisak na učenike s visokim prosjekom ocjena. A slušajte, svatko koji je super odlikaš, pa eto, nekako ne bi se trebao bojati provjere vlastitoga znanja, ako baš to bude nužno, a osim toga oni koji imaju tako puno ocjena, pa mogu čak tako dobre ocjene, mogu sebi možda i dozvoliti da taj prijemni ne napišu baš tako savršeno, a da opet budu upisani u školi u kojoj žele. Ako se usvoji prijedlog izmjene pravilnika o upisu, srednje škole moći će samostalno odlučiti imaju li potrebu za prijemne ispite. U Domu kulture Zvonimir u Solinu održana je međuopćinska smotra literarnog, novinarskog i dramskog stvaralaštva Lidrano 2022. Sudjelovali su učenici osnovnih škola iz Solina, Dugopolja, Klisa i Muča. Baš se neću zaprljati. Pa nek vide kako mogu. Pa nek znaju da sam prav, da i ja nešto imam u čupavoj svojoj bradi. Sad me ljube, sad me hvale, a ne znaju mama, tata, sve što hoću, to i mogu. Sad sam dobar iz inata. Domagoj je samo jedan od brojnih malih genijalaca koji su sa 19 pojedinačnih scenskih nastupa i 40 literarnih radova predstavili umijeće na ovogodišnjem Lidrano natjecanju u Solinu. Imao sam tremu kad sam se popeo tek, ali kad sam počeo govoriti sve je bilo normalno i sve kao da recitiram sam sebi. Koliko si dugo radio na ovome? Koliko dugo si vježbao? Pa od prošlog polugodišta. Jako mi je važno i motiviralo me to što od kad sam mali, moj tata i ja smo gledali serije i onda me on upoznao sa tim glumačkim svijetom i onda sam ja upisali su me na dramsku, idem na školsku dramsku. I sve je tako počelo. Na prvog polugodišta i toliko puno učili smo. Pa super je bilo učiti. Pa na pozornicu je bilo se lijepo popeti.
Talente učenika otkrili su učitelji koji su ustrajali na kreativnom radu i u pandemijskim okolnostima. Trudim se uvijek pronaći nekog malog genijalca, bilo da je to područje jezika, područje likovnog stvaralaštva, glazbenog stvaralaštva ili matematičko ili područje znanosti, neke druge. Imamo jako mnogo talentirane djece i nastojimo promicati to na razno razne načine. Ponos na izvedbe u Domu kulture Zvonimir nisu skrivali ni roditelji. Ističu, važno je da djeca razviju dodatna umijeća. Ovaj način podržavan i voljela bi da svake godine bude sve više i zainteresiranih i da se ovo razvija u nekom malo većem smislu i to moje dijete isto prvenstveno ove godine, evo prvi put u Lidranu i stvarno mi se ono svidjelo i lijepo iskustvo i za dicu i za nas roditelje. To je i razgovor, recitacija, nastup, razbije sve strahove i razvija ne samo govor, nego dosta toga iz društvene strane. Otišla sam u krevet gladna i nesretna. Ležala sam tako i planirala kako ću sutra pobjeći od kuće, jer te mi je noći po prvi puta palo na pamet kako ja nemam nikakve veze s ovom obitelji. Sigurno su me još kao dojenče posvojili iz nekog sirotišta i sad im je žao, jer su mogli među djecom izabrati nekog bistog, nego kao što je moj brat Robert. Osnovna škola Vjekoslava Paraća bila je ovogodišnji domaćin solinskog Lidrana. Ove godine po prvi put, samo što se ne prikazuju na smotri, tri radio emisije. Čak tri radio emisije koje se upućuju odmah na procjenu županijskog povjerenstva. Ja se nadam da će rezultati biti kao i prethodnih godina da će uradci biti na iznimnoj razini. Dakle. Na županijskoj razini natjecat će se tri najbolja scenska nastupa i do 10 literarnih radova, nakon čega slijedi državna smotra. Manifestacija Split Maraton se vraća u svoj tradicionalni termin održavanja zadnji vikend u veljači. 22. izdanje velikog sportsko-turističkog događanja u organizaciji Maraton kluba Marjan u grad dovodi oko 2750 trkača iz 40 zemalja svijeta. 27. veljače u Splitu će biti obilježen najvećim maratonom u Dalmaciji, jednim od najvećih u Hrvatskoj. Split će se još jednom potvrditi kao vodeća evropska trkačka destinacija. Maraton se vraća i mogu reći da sam ponosan što smo održali kontinuitet ove tri godine u jedno izazvano vrijeme pandemije, da nismo prekidali, da nismo otkazivali utrke, znači 2020., 2021. i 2022. Sve godine se održao maraton u Splitu i mislim da smo po tome jedan od rijetkih gradova u svijetu koji je to uspio. Na Splitsko-dalmatinsku županiju vrlo bitno je aktivni oblik turizma, jedan od naših glavnih grana turizma koji mi zajedno sa TZ-om guramo na području županije. Imamo strateške dokumente, novi brend Skrivena Dalmacija, a njegov podbrend je Outdoor Dalmacija ili vanjske aktivnosti. Prezentirali smo 40 novih tematskih staza u suradnji sa gospodinom Stelom, tako da je vrlo važno i da je ovaj maraton kao jedan svjetski događaj bude temelj za sve ono što ćemo u buduće raditi u turizmu Splitsko-dalmatinske županije. Po broju sudionika maraton se vraća brojkama ispred pandemije, njih gotovo 3040 zemalja svijeta. Od onih egzotičnih zemalja, baš što se tiče vrhunske atletike, to su zemlje kao što su Kenija, Burundi, Ruanda, Etiopija, Maroko, imamo mnoge pobjednike drugih svjetskih maratona tu, tako da pored masovnosti očekujem iz tog aspekta, sa trkačkog aspekta, jednu vrhunsku utrku. Naš maraton je jedan od najvećih sportskih događaja u gradu, ali i veliki turistički događaj jer je motivator dolaska u destinaciju, a ujedno i izvrsna promocija. Jer lokacije uz koje se trče su najljepše razglednice koje naši trkači mogu ponijeti sa sobom, a kad tome pridodamo da dolazi čak 56 trkača iz elitnih trkača iz egzotičnih zemalja, zasigurno će ta razglednica grada Splita obići cijeli svijet. To je ono što nas motivira jer nisu u pitanju samo brojevi u smislu dolazaka i noćenja, već i promocija koja je nemjerljiva. Dakle, jako nam je drago da se maraton održava i ove godine, da se vratio svoj originalni termin i da je to jedna od manifestacija koja potvrđuje Split kao najsportskiji grad na svijetu. Ona za Split ne znači ne samo sport, zdrav život, nego i početak turističke sezone skoro u Splitu, jer će biti veliki broj gostiju u gradu Splitu kojima mi svi želimo lijep boravak i provod u Splitu i mi ćemo biti jako dobri domaćini.
Iza nas je iznimno uspješan siječan, a veljača s obzirom na ovaj dolazak američkih vojnika prošli vikend kao i naših maratonaca koji će doći sljedeći vikend će zasigurno biti još puno bolji nego što je bio prošle godine. U tri dana ovoga vikenda smo zahvaljujući američkim vojnicima ostvarili više dolazaka i noćenja nego u cijeli 15 dana prošle veljače u prošloj godini, tako i očekujemo da će biti i dalje. Najave su iznimno dobre i nadamo se da će sve rezervacije se zaista i realizirati u smislu dolazaka. Pred nama je zahtjevna turistička godina, ali nadamo se izvrsnim brojkama, još boljom zaradi i iznimno dobrom zadovoljstvu kako naših građana, tako i gostiju. Splitski maraton doživljavaju kao kvalitetan turistički proizvod i u Solinu, kroz koji se već treću godinu za redom trči jedna dionica. Ova manifestacija, osim što ima primarno taj sportski i rekreativni cilj, s druge pak strane, ona sve više prerasta zbog svoje masovnosti i organizacije i taj jedan iznimno vrijedan turistički proizvod i zašto ga onda ne iskoristite. Evo, naravno, evo, koristim priliku se prije svega zahvaliti organizatorima, jer da nije njih i velikog truda koji ulaže, sasvim sigurno ova manifestacija ne bi opstajala sve ove godine, niti bi bila na tolikom nivou. Evo, ja kao gradonačelnik mogu samo reći da sam se prijavio za polumaraton, pokušat ću ove godine istrčati, pa evo, i da taj način promovirati zapravo zdravi život i bavljenje sportom. Aktivnosti na otvorenom, zdravo odmoru, prirodnom okruženju i niz mogućnosti sportske rekreacije i zabave dio su strategije razvoja ponude turizma, kazao je Joško Stela, direktor turističke zajednice Splitsko-dalmatinske županije. Na konferenciji za medije u susret maratonu o sličnostima i razlikama maratonskog plivanja i trčanja govorila je i Karla Šitić, hrvatska plivačica, maratonka i jedina hrvatska sportašica koja je izborila nastup na olimpijskim igrama u daljinskom plivanju. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima televizije Dalmacija za danas. U nastavku programa slijedi i vremenska prognoza. Srdačan pozdrav!